Poštovani stanovnici Zadarske županije, prijatelji, nas čeka hladna zima, inflacija, energenti, rat, hrana. Cijena svega će rasti, a kupovna moć opasti. Stoga, za zaštitu zdravlja i života naših ljudi moramo se pripremiti. Nakon godina molbi za osnovnu medicinsku opremu i za poboljšanje standarda hrvatskih liječnika i zdravstvenog standarda hrvatskih pacijenata i bez itekakvog odgovora na moja razumna i opravdana pitanja, ja, kao savjesna osoba, sam primoren danas na ovaj datum 29. rujan 2022. pokrenuti specijalnu pomoćnu operaciju, na engleskom Special Helping Operation. Mi, hrvatski liječnici, moramo imati barem opremu ako nemamo kadar. Ovo je nova vrsta operacije, jedna specijalna medicinska operacija pripreme otočne ambulante za zimu. Cilj ove operacije je samo zaštita života i zdravlja. Special Helping Operation će uključivati sve ljude, bili oni Rusi ili Ukrajinci, Hrvati ili Srbi, Poduli ili Vlaji, Crnci i Bijelci, bogati ili siromašni, pošteni ili pokvareni, oni koji prodavaju drogu i oni koji mole Bogu. Special Helping Operation ima samo tri pravila. Zabranjeno je korištenje bilo kojeg vrsta oružja, hladno ili vatreno, prijetnje, prisila ili bilo koji drugi oblik nasilja, bili to fizičko, mentalno, društveno, pravno ili duhovno. Svi ljudi, drugo pravilo, su slobodni sudjelovati koliko oni mogu i koliko žele u nabavi opreme za ovu operaciju. Treće, novčani doprinos je apsolutno zabranjen. Sve donacije moraju biti u obliku opreme potrebne za otočnu ordinaciju i račun mora biti poslan te će biti evidentiran na inventaru. Jedno malo zadnje mini pravilo je da u specijalnoj pomoćnoj operaciji razlike među ljudima ne postoje, jer svakome jednog dana će trebati zdravstvena skrb. Samo jedna skupina ljudi se naglašava. Oni koji žive u dalekim područjima, u mjestima za koje niste ikada čuli, ali gdje tamo ljudi žive i mnogo njih su u neimoštini. Prijatelji, stanovnici Zadarske županije, nitko ne može zaustaviti specijalnu pomoćnu operaciju.